Transparentno s Hrebakom. Gradonačelniče, dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan i vama. Građani Hrebaku. Uskoro počinje obnova više zgrada u samom gradskom središtu. Prvotno se spominjala i zgrada gradske uprave. Kada će taj objekt doći na red za obnovu? Da, mi smo prijavili taj objekt jer je on oštećen u gornjem dijelu etaža, međutim nismo dobili odobrenje za sad još uvijek, a mislim da je sad već prekasno, tako da zgrada gradske uprave će ostati takva kakva je, neće se ništa mijenjati, ona može i svoju svrhu. Žao mi je što nismo uspjeli povući sredstva i za to, ali već i ovo je veliki iznos sredstava za sve ove zgrade koje smo rekli. Dakle, zgrada gradske uprave je ok, u redu je, šteta je što se neće konstrukcijska obnova napraviti tako i sačuvati od neke druge oblika, eventualno ali mi ćemo uređivati ili s našim novcima ili sa sredstvima iz europskih fondova koji će to u budućnosti. Kad već govorimo o obnovi i uređenju, središte grada nam je pravo gradilište, nedavno je uređen park, paviljon, sređuje se korzo. Što je sa kipovima u središnjem gradskom parku? Pitan Bjelovarčanka Sanjana. Je, isto tako pitanje na mjestu, dakle mi smo obnovili paviljon brzinski, reklo bi se, zbog toga što je i advent, međutim sad na proljeće čim krene malo ljepše vrijeme, kreće i obnova samih kipova, tako da u sklopu sa ovim projektom obnove paviljona, dakle saniranje onih pukotina i tog što smo već napravili, još je ostao dio i saniranja samih kipova, tako da će i to na proljeće biti gotovo. Hrebak građanima. I ove godine smo krenuli sa potporama u kontinentalnog turizma, dakle grad Bjelovar će izdvojiti značajna sredstva, ja vjerujem da će to biti preko 100.000 eura, dakle želimo da se na 30 objekata kuće s bazenima koje smo prošle godine napravili, da još toliko otprilike dođe i ove godine, pa ćemo onda i sljedeće godine, i onda bi to bilo otprilike ono što smo i htjeli i što smatramo da je jako nužno kako bismo razvijali kontinentalni turizam. Tu zahvaljujem naravno i partnerskim općinama i sve općine oko grada Bjelovara, skupit će nekih nešto više od 10.000 eura, tako da ćemo i tu imati jedan pozamašan iznos. Kad se to sve stavi na hrpu, vidi se da će tu biti jedan dosta veliki iznos novca, kažem, mislim da će biti preko 100.000 eura. U svakom slučaju, pozivamo sve građane da se jave kogod neku zanimljivu poduzetničku ideju, naravno uvjeti se jasno znaju unaprijed. Prošle godine svi koji su se prijavili su dobili i ja vjerujem da će i ove godine biti slično tako. Kratko i jasno. Razvila nam se ovih dana velika rasprava oko dolaska LED 3 u Bjelovar za Terezijanu. Kakav je vaš stav o tome? Pa gledajte, ja ih osobno ne slušam, dakle kao što nisam i neki izvođači, primjerice Sergej Četković koji je bio prošle godine za Terezijanu, Željko Samardžić, nikad nisam čuo nijednu njegovu pjesmu, a bio je na Terezijani, dakle ne može gradonačelnik birati onoga ko će doći i ko će svirati na Terezijani, neka dođe kogod ekipa koja organizira Terezijanu smisli da treba doći, ko će povući jedan veliki dio ljudi u naš grad, ko će na neki način Terezijana se uvijek, od kako mi ovdje u gradu Bjelovar, uvijek smo išli na koncept da za svakog ponešto, dakle petak rok. Ove godine će biti opet i četvrtak, dakle četvrtak će biti filharmonija, otvaranje Terezijane, petak rok, subota je uvijek nešto za široke mase i ne obitelj. Tako smo i ovaj put koncipirali, tako da što se tiče Leta 3 ne vidim tu ništa posebno, neko neće doći, ako ne voli ih baš, ako ih ne želi slušati prije Leta 3, vidjet ćete biti i neki drugi izvođači koji će možda im odgovarati. Tako da o ukusima se ne raspravlja, dakle osobno to nije neka glazba koju ja baš obožavam, dakle volim rock, ali tu vrstu roka ne, ali u svakom slučaju dobrodošli su i oni na Terezijanu. Mislim da će i ove godine Terezijana biti jako dobra kao prošle godine. Uvijek se građani bune, ne valja ovo, ne valja ono, ali prošle godine je bila najbolja Terezijana do sad, tako da mislim da treba i dalje njegovati. Ja kažem, mislim da se treba ljudi malo maniti toga da gradonačelnik određuje ko će svirati, a tko neće na Terezijanu. Gradonačelniče, hvala vam na gostovanju u emisiji. Hvala i vama. Transparentno s Hrebakom.